Lexus je predstavio potpuno redizajniranu petu generaciju modela RX. Time ova marka otvara novo i važno poglavlje za ovo SUV vozilo. Uz model NX koji je izašao na tržište i predstavljanje novog RZ, model RX pomoći će pisanju sljedećeg poglavlja ove marke. Kako bi se još više usredotočili na elektrifikaciju, Lexusovi dizajneri su odlučili primijeniti novi dizajn vretenaste karoserije. Zahvaljujući tome prednja se rešetka bolje uklapa u konstrukciju i dodatno su naglašeni osjet elektrificirane snage i nisko gravitacijsko središte modela. Kompaktnija i upečatljivija prednja svjetla, uvodnici zraka i širi trag kotača dodatno naglašavaju stabilan izgled vozila. Kako bi model izgledao robusnije, razvijene su elegantnije linije od prednjeg prema stražnjem kraju vozila. Poklopac motora je produljen, međuosovinski razmak je skraćen, a linija krova je niža. Automobil zbog toga podsjeća na kupe, a prepoznatljiv crni stražni stup sada izgleda više trodimenzionalno. Sveukupnoj dinamičnosti svakako doprinose i veliki kotači od 21 cola. Trostruka LED prednja svjetla elegantnija su, upečatljivija i vodoravnije posložena. Takav dizajn, dodatno naglašen dnevnim svjetlima L oblika, dodatno doprinosi stvaranju dojma snage. Straga su jednostruka stražnja svjetla, karakteristična za Lexus, a tu je i nova oznaka na vratima prtljažnika. Kako bi putnički prostor bio još više usmjeren na vozača, Lexus je osmislio koncept naziva Tazuna. Po prvi put uveden na modelima NX i RZ, isti je koncept upotrebljen i za novi RX. Naziv koncepta japanska je riječ koja znači konjske uzde, a sve je u njemu usmjereno na direktnu, a opet intuitivnu kontrolu. Izvor informacija u kokpitu kao što su multimedijski zasloni, višenamjenski zaslon za prikaz informacija, jednostruki brojčanici i centralizirani brojčanici te head-up zaslon grupirani su tako da se sadržaj s njih može čitati uz minimalne pokrete oka i pomicanje glave. Dizajneri su učinili sve kako bi stvorili minimalistički, a opet intuitivan i dobro promišljen prostor u unutrašnjosti i pritom su rabljeni najkvalitetniji materijali. Također napomenimo da zahvaljujući poboljšanju u odnosu na prethodni model, RX sada ima prostraniji prtljažni prostor i 5 luksuznih sjedala s puno prostora za noge.